Dobar dan, poštovani gledatelji. Započinje dnevnik. Evo što donosimo. Općina Bilje je jedna od 10 najuspješnijih u Hrvatskoj po povlačenju europskih sredstava i jedna od rijetkih bezkreditnih zaduženja u dvorcu Tikveš proslavila svoj dan. Povratak najboljih slavonskih orača. Nakon 2 godine stanke u Čepinu održano 17. županijsko natjecanje u oranju. Na Belišćanskom gradskom bazenu održana još jedna igra na vodi. Sportsko-zabavno-glazbena manifestacija započeta još 1993. Općina Bilje proslavila je svoj dan. Kada je riječ o Osječko-baranjskoj županiji, ova je općina pionir među onima koji su odlučili nakon Domovinskog rata okrenuti se turizmu i uz poljoprivredu upravo tu granu gospodarstva učiniti onom od koje će živjeti. I to im izvrsno ide. Usporedno s time ulaže se i u razvoj općine, a sve s jednim ciljem, da ljudi i njihove potrebe budu na prvome mjestu. Kada na području svoje općine imate biser kakav je Park prirode Kopački rit i u njemu dvorac pretvoren u prezentacijsko-edukacijski centar, logično se nameće mjesto na kojem ćete održati svečanu sjednicu i proslaviti dan općine. Puno ljudi, čak i ovih naših gostiju koji su danas ovdje i koji će danas doći, nisu vidjeli taj dvorac, možda su čitali, možda nisu, možda su vidjeli, možda ne, ali želja nam je bila da zaista u suradnji sa Parkom prirode i ravnateljem pokažemo tim ljudima koji ovdje dođu što je to što imamo, što nudimo, kako bi oni mogli pronijeti tu vijest i prenijeti svoja iskustva dalje, tako da i na taj način pomognemo i sami sebi, ali i Parku prirode, kako bi turizam i dalje jačao na našem prostoru. A turizam je ovdje doista jak. Ne oslanjaju se ljudi samo na tu činjenicu da žive tik uz park prirode. Bavljenje turizmom u ovoj općini odmaknulo je puno dalje i velik broj ljudi nakon povratka 90. godina odlučuje da će to biti put kojim idu. Općina Bilje je općina poljoprivrednika i turizma, znači da tako kolokvijalno kažem. I svakako da je ono što su se naši mještani opredijelili bavljenje turizmom nešto što nama daje za pravo da ulažemo čim više. No bez obzira na to, ljudi koji žive na prostoru općine i njihove potrebe su na prvome mjestu. Podsjetio je načelnik i na ono što je učinjeno u proteklih godinu dana. Otvorili onu biciklističku stazu preko 10 milijuna kuna, gotovo 11 milijuna kuna vrijednu, obnovili zgradu turističke zajednice preko 3 milijuna, znači ovo sve govorimo o EU projektima. Izasfaltirali smo neke ulice nove, nogostupi, dječje igrališta, zaista je masa toga, puno je toga, ali ono što je bitno, mi smo stvarno nastojali zadržati stabilnost općinskih financija jer iza nas su stvarno turbulentna vremena, izazovna, tako da smo morali staviti fokus na to da zadržimo likvidnost općine i stabilnost općinskog proračuna, u tome smo apsolutno uspjeli. Ne samo da su jedna od rijetkih jedinica lokalne samouprave koja nema kreditnih zaduženja, nego su uspjeli akumulirati sredstva kako bi mogli krenuti s novim projektima. Kod nas postoji potreba za mjestom više u jaslicama, u vrtiću i mi smo evo u procesu projektiranja do gradnje dječjeg vrtića, negdje 300 kvadrata za povećanje kapaciteta u jaslicama. Evo, prekjučer sam bio u Zagrebu u Ministarstvu državne imovine zbog rješavanja imovinsko-pravnih pitanja vezano za parcelu za izgradnju sportske dvorane. Projektiramo kanalizaciju za Vardarac Lug. Puno toga je još što imamo i što prijavljamo. Priča se opet vraća na čovjeka koji je u fokusu općinske uprave, pa tako i standard mještana. Cijene u dječjem vrtiću ljudi dižu, svi okolo nekim jedinicama lokalne samouprave, ne mogu reći neopravdano, ali donekle opravdano dižu cijene jer cijene energenata i troškova izuzetno porasla, ali mislim da je to najlakše napraviti, podići cijene. Mislim da moramo na drugim mjestima i na drugim stavkama nastojati uštediti i to je tek posljednje. Tako da mi, što se nas tiče, apsolutno niti jedan općinski porez nismo podigli, niti jednu naknadu, ništa, da pače gledamo unaprijediti sva ova davanja i sve ono što imamo. Na sve ono što u ovoj općini rade ponosni su i u Osječko-baranjskoj županiji koja im je partner i potpora u svim projektima i željama. Dosta je ulaganja koje direktno radimo i preko Županijske uprave za ceste i putem resora školstva, zdravstva. Svakako važno je istaknuti inicijativu koju ima načelnik, koju imaju oni u općini Bilje i to je nešto što onda podržavamo i pratimo, a svakako brojni resursi, prije svega ljepote ove prirode, upravo ovdje i u dvorac Tikveš, ali isto Kopački rit, nešto je što ovdje u općini Bilje daje dodatan štih i posebnu motivaciju za razvoj turizma. Mislim da su rezultati i brojke izuzetno dobri. Po istraživanju načelnik HR-a našli su se među 10 najboljih općina po povlačenju EU sredstava. Prije godinu dana dobili povjerenje mještana za još jedan mandat, što im sve daje dodatni vjetar u leđa za rad u još jednoj godini koja je pred njima.
U osječkim prigradskim naseljima nastoji se ravnomjernim ulaganjima podizati kvaliteta života i razina infrastrukturne opremljenosti. Tenja je također primjer toga. U Tenji u narednom razdoblju očekuju početak realizacije jednog od najvećih projekata nakon rata, izgradnje dječjeg vrtića. Do kraja godine očekuje se ishodovanje svih odobrenja i početak izgradnje, no imaju i drugih planova. Kako raste broj stanovnika u Tenje, posebice zbog vala doseljavanja mladih obitelji, raste i potreba za novim velikim javnim vrtićem, za kojega bi konačno uskoro mogli biti udareni temelji, najavljuje gradski vijećnik, a s adresom upravo u Tenji. Očekujem da će izgradnja trajati tijekom cijele sljedeće godine. Nadamo se i krajem sljedeće godine će biti završen, to jest da evo, ajmo reći, ona vrtička godina, početak sljedeće godine, da će biti već mogućnost upisa. 50-ak je novih mjesta. Ono što je najbitnije, vrtić je preko 10 milijuna kuna investicija. Investirat će ga 50% grad Osijek i otprilike 50% znači, ministarstvo kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Tako Tenja, za razliku od većine mjesta, s demografijom nema problema. U Tenji se već dugo godina pokazuje potreba za izgradnjom vrtića. Imamo sadašnji gradski vrtić koji je jednostavno nedostatan za svu djecu i infrastrukturno je u jako lošem stanju. Imamo jedan privatni vrtić koji trenutno zatvara mrežu. Međutim, evo, svi pokazatelji pokazuju da se doseljavaju mlade obitelji u Tenju i da ima sve više djece. I drago mi je da grad prepozna ovu potrebu za izgradnjom vrtića i da smo upravo mi ti u gradu Osijeku koji ćemo evo, dobiti jedan novi kvalitetan moderan vrtić. Život u Tenji mladim obiteljima privlačan je zbog distance, a opet blizine grada, što se zadnjih godina osjetilo posebice u potražnji nekretnina. Svaki dan se traže nekretnine u Tenji, međutim, evo koliko ja sad imam informaciju, trenutno se gotovo ne može ni naći plac za izgradnju kuće, nema šanse, a evo, eventualno neka stara nekretnina koja bi se mogla porušiti pa se na njoj graditi, to su cijene dosta skupe. Evo, ja otprilike znam da ne znam ni ja plac od nekih 300-tinjak kvadrata, da se traži i do 35-40 tisuća eura. Dok neki tek misle doseliti, oni koji već žive u Tenji mogu u narednom razdoblju očekivati i druga ulaganja. Što se tiče prioriteta mjesnog odbora i redovnog održavanja, očekujemo sanaciju krpanja Osječke ulice, isto tako ulazak u ulicu Vjekoslava Hengla, gdje će biti napravljeno još jedno parkiralište, jer smo vidjeli evo potrebu pri crkvenim slavljima i pri samoj misi da je velika gužva i tu ćemo napraviti još jedno parkiralište kako bi u samom centru Tenje osigurali dodatna parkirna mjesta. Isto tako ići će u sanaciju nogostupi u ulici Svete Ane sa obje strane, znači s jedne strane do ulice Miroslava Krleže, s druge strane do Jure Kaštelana i vjerujem da ćemo evo kroz to ipak urediti malo centar mjesta. Očekuje se i projektiranje centra Dica gdje bi se trebao graditi sportsko-rekreacijski sadržaj, asfaltirati šetnice i napraviti pozornica, što bi trebalo biti uvršteno u gradski proračun za iduću godinu. Još od većih investicija završavamo izgradnju svlačionica nogometnog kluba Slavonac. Druga faza je u tijeku, grad je tu izdvojio 700 tisuća kuna. Evo, nakon što ona bude izvedena, bude dokumentacija kompletno napravljena do kraja. Ići ćemo i u treću fazu koja je vrijedna 1 milijun kuna i vjerujem da ćemo i to do polovice sljedeće godine dovršiti. Tako da evo, sve ukupno možemo biti zadovoljni. U osječkim prigradskim naseljima nastoji se ravnomjernim ulaganjima podizati kvaliteta života i razina infrastrukturne opremljenosti, čega je Tenja očiti primjer. Nakon 2 godine stanke u Čepinu su se okupili ponajbolji orači Osječko-baranjske županije na 17. županijskom natjecanju u oranju. Njih 14 pokazalo je svoje umijeće u vještini koja je osnova ratarske proizvodnje. Najbolji među njima nastupit će na državnom prvenstvu koje će se u listopadu održati u Prelogu, a pobjednik će zaslužiti pravo nastupa na svjetskom prvenstvu u Irskoj koje svake godine privuče i do 200 tisuća posjetitelja. Željko Tomičić iz Osijeka, poljoprivredni fakultet, završio je 1982. a uzgojem ratarskih kultura počeo se baviti i prije toga, pa danas ima više od 40 godina iskustva u oranju. Pobjediti treba uz dobar plug, uz dobar traktor i uz dobru zemlju. Ako se to sve potrefi, taj će i pobjediti. Sjeno će pala kiša, koliko to pomaže ili odmaže? Pomaže u svakom slučaju. Uvijek kiša pomaže kod oranja i kod bude lakša zemlja za oranje.
Željko je jedan od 14 ponajboljih orača s područja Osječko-baranjske županije koji su se okupili na 17. županijskom natjecanju u oranju. Mjesto radnje ovaj put bilo polje Tomislava Leke u Čepinu. Po kriterijima Svjetske oračke organizacije, dakle 13 kriterija gdje se ocjenjuje i pravac i brzina i čistoća, dakako da su i druge zemlje krenule tim primjerima. Svjetska oračka organizacija broji 31 zemlju članicu, to su sve najrazvijenije poljoprivredne zemlje svijeta i na toj razini dakle održavaju svake godine svjetska natjecanja. Ove godine će svjetsko natjecanje biti održano u Irskoj uz posjetu preko 200.000 gledatelja. I Hrvatska će imati svog predstavnika u Irskoj. Najbolji orač na svakom od županijskih natjecanja dobit će pravo sudjelovanja na državnom prvenstvu koje će se u listopadu održati u Prelogu, a pobjednik putuje na svjetsku smotru. Ovo natjecanje je važno zato što tu stvarno se pokazuju naši najbolji orači koji će svoje znanje i sve ono što znaju u oranju pokazati i prikazati drugima. Znači ona, osim što je natjecateljskog karaktera, ona sigurno ima i edukativni karakter, jer i drugi poljoprivrednici mogu pogledati način kako se to ore. A općina Čepin, koja je nakon 2 godine stanke zbog pandemije bila domaćin ovog županijskog natjecanja, jedna je od poljoprivrednom površinom najbogatijih hrvatskih općina. Općina Čepin ima oko 9000 obradivih hektara. Čast nam je da smo ugostili sve, znači iz područja cijele Osječko-baranjske županije, a i šire, koji su došli danas u posjet i sudjelovati u samoj manifestaciji. Imamo lokalne OPG-ove koji će predstaviti svoje proizvode, imamo evo, određene i poljoprivredne mehanizacije, i traktora, i strojeva, tako da će poljoprivrednici moći, ajmo reći, ne samo natjecanje u županijskom oranju, nek mali, jedan mini poljoprivredni neki sajam koji se nalazi na području naše općine. Na Belišćanskom gradskom bazenu u petak uvečer nešto veća gužva nego inače. 5 ekipa, navijači na tribinama, glazbeni program i ugostiteljska ponuda. Nakon 2 godine stanke vratile su se igre na vodi na koje smo se i mi zaputili. Ono po čemu je Belišće jedinstveno na prostoru cijele Slavonije i Baranje su igre na vodi. Sportsko-zabavno-glazbena manifestacija koja se već po tradiciji uvijek održava nekako u ovo vrijeme. Ove godine imamo jako lijep program, imamo 5 ekipa. Dolaze iz Belišća, Valpova, Donje Miholjca, Belog Manastira i Našica. I natjecat će se u 5 disciplina. Imaćemo alku na dušecima, imaćemo slaganje puzli, nošenje pice, odnosno donošenje pice, potezanje užeta i veslanje. U četvrtak je odrađena generalna proba na kojoj su se ekipe upoznale s ovogodišnjim igrama i pravilima. Domaći teren može biti prednost, odnosno kako se to pokazalo u prethodnim godinama? Prethodnih godina je to bilo jako dobro zato što je publika savršena i nema bolje za poželiti. Znači, Belišćani u publici ili imaju protivnici svoje navijače? Većinom su Belišćani, ima nekih i susjednih gradova i sela, ali pretežito Belišćani. A rezultati Belišćana? Bili su neki za pohvalu, neki malo manje za pohvalu. Je li rivalitet između Belišća i Valpova mit ili to stvarno su onako oni najozbiljniji protivnici? Pa oni su oduvijek nam bili najozbiljniji protivnici i oduvijek je to rivalstvo. I najslađe njih pobijediti? Naravno. Je li vam uspjevalo ovih prethodnih godina? Pa je, a neke godine i nije. Kako izgledaju pripreme za ovako nešto? Pa evo, dan prije smo došli, probali smo svih 5 natjecateljskih disciplina. Iskreno nije, znači pripreme smo samo tu prošli, one. Vježbe smo dobili, propozicije, tako da ono, samo kroz to, dan prije. Najviše očekujemo slaganja puzli i plivanje na dušeku i bušenje balona, a najviše se plašimo od vožnje na ovaj prevoz drugog člana na gumi. Zašto? Mogućeg prevrtanja. Treba to i mentalno biti spreman i fizički. I biti jedan ekipa, jedan tim u kojem je važno samo druženje, zadovoljstvo, poštivati pravila i normalno osvojiti ako se može, ako ne, bar ne biti diskvalificiran. Pobjeda donosi pehar, priznanja i prestiž u idućih godinu dana, no na prvom je mjestu ipak zabava. I tako još od 1993. kada su održane prve igre na vodi. Lijepa tradicija koja privlači i mnogo posjetitelja, ali i mnogo ekipa koje se dolaze natjecati. Evo sada smo imali 2 godine pauze uslijed korona krize
i ponovno smo se uspjeli okupiti sa pet ekipa iz naših prijateljskih i susjednih gradova i napravili na neki način jedne igre naše županije mikroregije. Koje je pratio glazbeni program te ugostiteljska ponuda. Sve u svemu, lijepa ljetna večer na Belišćanskom bazenu. 22. Osječko ljeto kulture vodi vas i ravno u svemir. Put ne traje daleko, valja se samo popeti na kat kulturnog centra, gdje u istoimenoj galeriji postavljena je izložba Tomislava Buntaka Lost in Space, nastala kao plod umjetnikove opsjednutosti SF stripovima i serijama, prvenstveno iz 60. godina prošloga stoljeća. Tomislav Buntak, važno ime hrvatske likovne scene, predsjednik je HDLU-a, ali i dekan Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu. Jedan je od najvažnijih suvremenih slikocrtača, ali i crtača slike. I čovjek opsjednut svemirom, SF-om i svime vezanim uz to. Stoga ne čudi da će vam njegova izložba otvorena u sklopu Oljka pomoći da se izgubite u svemiru. Ja se naslanjam na dugu tradiciju science fiction stripova. Od zaista i serija, posebno onih iz 60. godina, bila je jedna poznata serija Lost in Space, iako bi ja možda dao naglasak, nisam toliko izgubljen u svemiru, nego na zvjezdane staze, i posebno tu jednu ideju, znanstvenu, filozofsku, o tome što je svemir, kako nas okružuje i zapravo o nekim temeljnim pitanjima koje si čovječanstvo postavlja kad pogleda u nebo i kad posebno kad pogleda u noćno nebo. Kada netko napravi djelo na 14 papira dugo više od 10 metara u svega mjesec dana i to uz sve ostale svakodnevne obveze i poslove, znate da mu inspiracije ne nedostaje. A ona je kod Buntaka čini se neiscrpna, jer na kraj nije stavio točku, već tri točkice. Ideja je bila da radim i proširenje prizora, da ne bude dugačko ovih 14 papira, nego da bude, sad je 14 na 2, da bude 14 na 4, a onda možda produljimo još, tako da je zapravo cilj da se napravi jedan prizor, bar jedno 6 na 15 metara, 16. To je ideja. Mislim da neću naći ni drugi prostor gdje bi to mogao napraviti. Jednostavnije, jer se može raditi komad po komad, metar na 70 je jedna veličina koju možete svugdje gotovo raditi. A kad ih zapravo spojite, onda dobivate velike monumentalnije dimenzije. Buntak nije usmjeren isključivo na SF. A jedna druga zapravo tema koja mi je uvijek zanimljiva je zapravo jedan arkadijski harmonični prizor gdje su ljudi opušteni, gdje se jednostavno druže, gdje su prijateljski, a zapravo tu temu sam počeo razvijati u vrijeme Domovinskog rata, jer zapravo svi kolege su radili ratne teme, a istovremeno kad ste pričali sa nekim mojim prijateljima koji su dolazili sa ratišta, sa ljudima koji su dolazili posebno iz krajeva koji su bili intenzivno zahvaćeni ratom, svi su zapravo željeli jedno mirno okruženje, svi su željeli otići na neko mjesto koje bi ih ispunjavalo mirom, smirenjem, zapravo na neki način jedan rajski predio. Kada se to poveže s današnjicom i sveprisutnom željom za odmorom, pri čemu se turističke destinacije opisuju kao rajska mjesta koja nude mir i opuštanje, ne čudi da je sljedeća izložba koju Buntak priprema nazvana Paradiso Resort. A mi se nadamo da ćemo i nju imati prilike vidjeti na jednom od sljedećih osječkih ljeta kulture. Tjedan će završiti pretežno sunčanim i toplim vremenom. Mjestimice će u istočnoj Hrvatskoj biti i vruće. U unutrašnjosti zemlje prije podne će biti umjerene na oblake. Na kopnu će puhati slab sredinom dana i popodne mjestimice umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 15 do 20, a u najtoplijem dijelu dana između 26 i 31 Celzijev. Pratili ste Dnevnik, dragi gledatelji. Hvala na pozornosti i do idućeg viđenja. Lijepi pozdrav! We'll be right back.